Imam jednu važnu obavijest za sve ljude koji su u vezama i brakovima, ali imaju potrebu imati nešto sa strane ili to već rade. Naime, ako ste nekome drugi ili druga, a on je vama prvi ili prva, imajte u vidu da takve ljubavničke veze neće dugo opstati, odnosno nemaju nekakvu svjetlu budućnost, jer energetski niste na istoj razini. I postoji vjerojatnost da uvijek netko ostane povrijeđen, nažalost. Što je rješenje? Da nađete nekog ko je vama drugi jednako kao što ste i vi njemu druga. Znači, ako imate ljubavnika, puno ga je bolje imati ako ste vi već u vezi ili braku, jednako kao što je i on. Znači, kad ste jedno drugome drugi, onda je stvar puno jednostavnija i takve veze mogu lakše opstajati. Međutim, čim je neko prvi nekome, a druga strana je druga, kažem, uvijek netko ostane povrijeđen i nažalost takve veze nemaju dugoročnu budućnost. Razmislite malo o tome i probajte si srediti život na taj način, olakšati si.